U kripto svijetu ne trebate gledati ovako, nego ovako, širom otvorenih očiju, trebate puhati i na hladno, što se kaže. Ako budete u krivu, odlično, niste ništa izgubili. Međutim, ako nanjušite neke stvari, možete se zaštititi, možete na vrijeme donositi prave odluke. I zato je važno obratiti pozornost i na ovakve stvari želim sada ovo podijeliti s vama. Ostanite, za 9 sekundi nastavljamo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema, ako pratite kriptovalute i kripto teme ljudi na pravom ste mjestu, ali moram vam reći sve ovdje je ovdje isključivo moje vlastito mišljenje, moji vlastiti stavovi, ništa ne smijete shvatiti kao nagovor na kupovinu, kao nagovor na prodaju ili bilo što, isključivo prenosim neka svoja razmišljanja, projekte o kojima pričam u 99% slučajeva već te tokene koji ne posjedujem, investitor sam u sve ono, ono što ne investiram, ono što me ne zanima, ono što osobno ne pratim, o tome ovdje na kanalu ne pričam. Tako da, ako vas zanima neka moja priča, dobro došli, družimo se u live streamovima, isto tako tokom cijelog tjedna. Ako ste džambor član kanala, pridružite nam se i u našim live streamovima, ali svakako ovo pročitajte jer je sve ovdje isključivo moje vlastito mišljenje. Ovako, danas pričamo o formiranju mišljenja i prije toga važna napomena desetak novih članaka do podne. Do podne desetak novih članaka www.cryptoteme.io, vi ćete baciti oko sigurno. Ne sumnjam ja u vas da ćete malo provjeriti šta imamo tamo od vijesti. Međutim, primijetio sam nešto jako zanimljivo kod velikog broja projekata. Ovo nije ljudi jedan projekt. Ovo je postaje, čini mi se, modus operandi da bi se ovaj, formiralo neko mišljenje o projektima i tako dalje. I trebate doslovno gledati širom otvorenih očiju kada donosite neke projekcije u svojoj glavi. Da li vi od nekog projekta očekujete puta 2, puta 5 ili puta 50? I gdje će biti granica kad ćete vi reći, ok, nije to baš toliko Ludilo, koliko svi tvrde pa da, će iksi, pa da će ići x50, ajde idem ja na x2 ili x5 kad se dogodi, ako se dogodi, i lagano se pozdraviti s tom pričom, zaželiti njima sretan put i neka oni idu gdje god žele. Sretno im, nek ide na puta 50, odlično, briga me, ja sam izašao na puta 2, puta 5. Možda najbolji primjer, imali smo početkom godine onaj projekt gdje smo razvalili, ubili, E, prosječna cijena izlaska puta 11 je bilo rite, a on je otišao puta, koliko? Puta 37. Neka! Čestitke svima, mi smo razvalili. Uglavnom, šta želim reći? Formiranje mišljenja, mas, mas mišljenja, znači mase, velikog broja ljudi. Kako ljudi donose mišljenja? Gledao sam negdje, meni to zvuči gotovo nemoguće, na prostoru XU. Znate koliko izbori kad su, Koliki postotak mogu utjecat komentari po društvenim mrežama? Četiri posto. Znate šta je četiri posto u nekim državama na izborima? Pa ti gubiš vlast za četiri posto glasova gore-dole. Ili dobivaš vlast. Četiri posto botovi mogu utjecat na cijenu, na, ne na cijenu, nego na rezultat izbora. A sad vi zamislite neiskusni ljudi u kripto kad uđu, isto kao što neka baka tamo nasjede na komentar kad je politika u pitanju. Sad zamislite kako neiskusni ljudi stvaraju mišljenja o kripto projektima kad upadnu u neku zapletenu mrežu. I zato morate biti oprezni. Ja sam primijetio kod mnogih projekata uh, modus operande gdje mi imamo recimo sada Telegram grupa. Telegram grupa X recimo. Telegram grupa i X. Imamo chat. I u tom chatu se javlja recimo desetak ljudi cijelo vrijeme koji postavljaju uvijek pa tako reći, slična i lista pitanja. I oni se pojavljaju uvijek, pojave se uvijek kad neko dođe s nekim kritičkim pitanjima. Kritična pitanja neka, neko nešto želi pojašnjavanja, nekom nešto nije jasno, neko ih napada zbog nečeg, neko sumnja u nešto. Ne. E, odmah se jave ovi sa ovim pitanjima i onda moderatori, oni prvo razvodne ovo, kao da imate čašu vina, onda je to vino. Ali kad imate čašu vina u kojoj ste dolili puno vode, je to onda bevanda, razvodnjena. Oni se jako puno kvalitetnih pitanja, razvodne raspravu i moderator jednostavno krenu odgovarati na ova pitanja, na ova pitanja, na ova, ova se jednostavno izignoriraju i to se i zaboravi, jednostavno stvori se neko mišljenje, razvoj, produkcija, super rade, sve super, sve pe, pe, odgovaraju se na pitanja, dobro su, komunikativni su, ništa ne skrivaju i tako dalje. Prođe dan, dva, ova pitanja se samo obrišu i ostane samo jedna kvalitetna rasprava bez da prosječan posjetitelj Telegrama shvati da, je, da su oni možda sa desetak naloga koji su možda i oni napravili ili, ili su to zaista neki drugi stvarni nalazi ali su iskoordinirali sve da ti ljudi zaista postave sva ova pitanja i da se onda napravi jedna fake rasprava. Na X-u imamo X space imamo jako puno X-Space, X-Space, znači to je ko, radijska emisija. Vi tamo možete raditi nešto drugo na računalu i slušate cijelo vrijeme kako oni pričaju o tom projektu i tako dalje. Primijetio sam jako puno kripto projekata na desetke, ne jedan, dva ili tri, nego to su počeli svi raditi, kao da je to postalo sad normalno. Šta naprave? X-Space, i sad tu imamo jako puno ljudi koji to slušaju, i onda u komentarima dolje, u komentarima dolje se pojavi recimo jedan dva, tri, četiri, pet, šest. I vi gledate te komentare i vi kažete čekaj malo, je li ovo ista osoba sastavljala? Vi vidite da je isti stil, ista namjera, ista tehnika pitanja, usmjeravanje prema istom odgovoru i tako dalje, ali različiti nalozi, imate čak i verificirane naloge, ok, platiš, koliko je danas za sedak, 15 dolara mjesečno, ne znam, pa platiš pa ti je nalog verificiran. I sa verificiranih naloga, sa svakakvih naloga, se usmjeravaju pitanja i ovi u, u X-Space-u, ask me anything, oni odgovaraju. Oni odgovaraju biti na ista pitanja, isti stil pitanja kako su bila jučer u Telegram grupi. I kao da navode, opini, opinion makeri prave mišljenja tim ljudima koji slušaju. I onda kažu, ok, sad smo završili sa pitanjima, sad ćemo uključiti nekoga od vas da vidimo i da li netko želi još nešto pitati. I onda uključe u X-Space na mikrofon ovoga ovdje, ovoga ovdje i ovoga ovdje koji su već postavili pitanja koja su doslovno ista kao i pitanja koja su pod Telegram grupama, i onda oni uključe tog lika u X space, i on postavi pitanje, i oni kažu hvala ti na pitanju, baš je bilo dobro pitanje, i onda ovi daju odgovor. I onda neko ko upadne sa strane u cijelu tu priču, i kad netko uleti u taj svijet i kaže evo ja istražujem kripto projekte, baš sam malo pratio što se pita po telegramu, evo upravo slušam X-Space malo, vidiš ti, dobro je to, sve oni to dobro rade i tako dalje, međutim čovjek koji se zaleti malo previše nikad sebi neće postaviti pitanje, čekaj, čekaj, čekaj malo, da li sam ja upao možda u neki paralelni svemir? Da li su ovi možda režirali cijelu ovu priču? Komunikacija, pitanja, odgovori, sve, čekaj malo. Razumijete? I zato želim reći sljedeće. Ljudi, morate biti oprezni kad istražujete, morate biti oprezni kad njuškate, ne vjerujte nikome, sve dobro kopajte i onda kad to dobro sve prokopate, kad ste oduševljeni s projektom, kad kažete ovaj projekt izgleda tako dobro da bi mogao napraviti puta 50, ali kad vidite ove obrazce, onda kažete odlično, zbog ovoga što mi se ne sviđa, ja ću izaći na puta 2 i puta 5 puta 2 do puta 5, doviđenja, jer malo mi tu nešto mi, nešto mi smrdi. Nije da mi smrdi da ću sad bježati iz projekta, ali smrdi mi na, da x50 ne može uhvatiti. Smrdi mi da x20 ne može uhvatiti. x100 ne može, bez obzira kako dobro izgleda. Ali ovako, tu, tu, što se kaže na gradilištu kad onaj prije što uzme lopatu u ruke, kad pljune u šaku napravi ovo, kaže, ali rado ću im uzeti x2, x3, x4, a oni dalje neka idu gdje god žele. A gdje ćete vi sada? Vi ćete sada naravno kliknuti ovdje i vi na kriptoteme.io do podne desetak vijesti, bit će još vijesti u svako doba dana. Hvala vam najljepša na vremenu koje ste izdvojili i ovom videu i ovom projektu Teme. Mi se vidimo uskoro. A sad svi na portal. Veliki pozdrav!